Dobro jutro. Danas radimo jednu izdašnu verziju mediteranskog umaka od rajčice, kojega možemo upotrijebiti kao prilog i nadjev raznim jelima. Za to nam je potrebno korijen peršina i celera, mrkva, šećer, peperončini, sušeni origano, luk, sjeckani peršin, vinski ocat, svježi bosiljak, bijelo vino i pelati rajčica. Prije svega, uz dijelu smo odsjedili sok od pelati rajčice, ulijemo ga u tavu za umake, dodamo vinski ocat, šećer, sušeni origano i sjeckani peperoncino, i kada zavrije, na laganoj vatri kuhamo dok ne dobijemo polugusti sirup. Za to vrijeme u tavu na ugrijano maslinovo ulje dodamo sjeckani luk, mrkvu i korijen celera i peršina. Posolimo. I na laganoj vatri pržimo dok povrće ne omekša. Sada u tavu ulijemo bijelo vino, malo promiješamo i pričekamo da na pola reducira. Sada u tavu dodamo sjeckanu pelati rajčicu, sjeckani peršin, posolimo. Popaprimo. I piremo na laganoj vatri. Nakon 5 minuta u tavu dodamo zgusnuti sirup. Sjeckane listiće bosiljka. Sve zajedno izmiješamo. Umak je gotov. Mi smo se odlučili poslužiti ga s tjesteninom pene. Ukrasimo ga još listićem svježeg bosiljka. I uz njega preporučam crno vino Teran. I to je to. Dobar tek!